li se kaješ? Međuvremenu smo otvorili svoj obrt i sad znam da će to dizat mali milion pitanja. Odim u Kanadu, djevoj već se vraća. Pozdrav svima, ako ste novi ovdje ili me vidite po prvi put, ja sam Nela i nakon 12 godina života u Kanadi sam se vratila kući. Svi me pitaju je li vam sada lakše, je li se kaješ? Ne kajem se, evo već smo ovdje 2,5 godine i stvarno dan nije se desio da sam se ja pokajala što smo se vratili, a stvarno jesmo sretni ovdje i zadovoljni smo sa svojim životom. Dosta vas je pitalo malo više informacija o mom suprugu. Mi smo oboje rođeni u istom gradu, ovdje smo se i upoznali kao djeca. Ja sam sa 12 godina otišla u Kanadu sa svojim roditeljima, gdje je on nešto kasnije otišao u Europu igrati nogomet. Kada je njegova karijera završila, ostao je živjeti i raditi u Njemačkoj i 2020. godine smo se vratili, on je došao u Kanadu kod mene i tu smo se i vjenčali i Leon se rodio 2021. i 2023. smo se već vratili u Hrvatsku. Htjela bih samo istaknuti to da to što smo se mi vratili u Hrvatsku i što je govorim, vratili smo se kući, koliko god je to bilo sve staro za nas, poznato za nas, toliko je toga bilo i novoga za nas. Ni ja ni suprug nismo imali jedan dan radnog staža ovdje u Hrvatskoj, gdje u tim nekim našim godinama kad smo se vratili svi očekuju da bar imaš 3-4 godine radnog staža. Ili bilo kakvog radnog staža, da li to bila sezona ili studentski, kako god, ali to u našem slučaju nije bilo to. Pa tako i što se tiče same dokumentacije, ja kao na primjer nisam nikad imala osobnu iskaznicu dok se nisam vratila ovdje, jer kada smo otišli za Kanadu, tada je bilo taj zakon ili pravilo kako god, da do neke godine ne možeš dobiti osobnu iskaznicu. Uglavnom, kad sam otišla za Kanadu, nikad mi više nije bila potrebna da je radim tamo u ambasadi. Imala sam svoju putovnicu, to mi je bilo sasvim ok. Kada smo se vratili ovdje, sjećam se, otišli smo u MUP da ja zatražim osobnu i gospođa me tamo pitala gdje je vaša stara osobna. Rekao, nikad je nisam ni imala i sad ja moram objašnjavati njoj zašto nikad je nisam imala i objašnjavati cijelu svoju životnu priču. Ali nije to samo što ja njoj objašnjavam, nego je puna čekaonica, puna je soba, tako da ne ponovilo se više nikad. Što se tiče ostale dokumentacije, Leon, na primjer, ima sve svoje kanadske papire, tako da smo dosta toga morali prevoditi i ovjeriti u kanadskoj ambasadi, tako za one koje se planiraju vratiti u Hrvatskoj ili su u tom nekom procesu, rodni list, vjenčani list, sve se mora ovjeriti u kanadskoj ambasadi i nakon toga ta ovjera se treba prevesti, tako da i košta, naravno. Moj neki iskreni savjet za sve koji se vraćaju u Hrvatsku ili planiraju je da istraže sve moguće opcije, što god bi to radili, da li to bilo samo prevođenje dokumentacije ili išli predati za osobnu iskaznicu, zahtjev. Uvijek, ja mislim da službenici koji rade u tim takvim nekim ustanovama uživaju kada ti kaže fali ti jedan papir. Tako da ja uvijek volim doći spremna i imati 101 papir ako treba, ali da ja imam sve tu i da mi ne mogu vratiti nazad i reći dođite opet neki drugi dan kada to sve skupite, tako da uvijek budete korak ispred i napravite svoju istragu. Uglavnom, nakon što smo preveli svu dokumentaciju, otišli smo u matični ured i tu smo upisali Leona u knjigu rođenih, nas u knjigu vjenčanih, tako da nakon što smo dobili njegovu domovnicu i rodni list koji smo dobili istog tog dana kada smo i donijeli sve te papire, nije više bilo nikakvih problema što se Leona tiče. Leon i danas ima kanadsku i hrvatsku putovnicu, tako da to bi bilo nekako to. Što se tiče tog nekog zaposlenja, mi smo došli u Hrvatsku ovdje i odmah smo se nekako zaposlili. Suprug je radio kao vatrogasac, ja sam se zaposlila u Hrvatski Telekom. To je bio neki naša prva stepenica. I znam da sam se ja zaposlila, nisam imala ni osobnu iskaznicu još, nije mi bila gotova, ali sam imala putovnicu na kojoj je bio moj OIB, pa su mogli na taj način sve upisati u papire, ali da otvorim bankovni račun kako bi dobila plaću mi je potrebna osobna iskaznica. Nemam osobnu, nemam bankovnog računa, nema plaće, ali hvala Bogu sve se bilo riješilo na vrijeme prije nego što je plaća stigla, tako da nije bilo nikakvih težih problema.
Tu smo nekako se zaposlili, još smo uvijek istraživali što Hrvatska nam nudi i stvarno Hrvatska ima toliko opcija i ako se ima želju raditi i stvarati u Hrvatskoj, moguće je samo ako ti to želiš. Jer situacija koja je bila prije, 15-20 godina u Hrvatskoj gdje nije bilo posla, više nije tako. Stvarno posla ima na svakom kutu i ne samo u Hrvatskoj, nego doslovno možeš raditi i od kuće sa bilo kojom drugom kompanijom. Hrvatska stvarno je povezana, mislim, u Europskoj uniji, pa i onda je sve i lakše. Još ako znaš neki dodatni jezik, onda si na vrhu i nećeš imati nikakvih problema, tako da stvarno nemamo nikakvih primjedbi što se tiče toga. Mi smo ukratko nakon tog našeg prvog zaposlenja, suprug je ostvario svoju želju, dobio je posao u državnoj službi, ja sam se zaposlila u gradskoj ustanovi, tako da dan danas radimo tamo i zadovoljni smo i eto, idemo na posao bez grča i vraćamo se kući bez grča u želucu. Nakon što smo se zaposlili na ovim poslovima gdje i dan danas radimo, međuvremeno smo otvorili svoj obrt i sad znamo će to dizati mali milion pitanja. I htjela bih samo reći za sve one koji su vidjeli reklamu ili čuli o nekoj opciji gdje Republika Hrvatska financira, to jest daje ti te neke novce za povratak u Hrvatsku. Nije sve tako bajno i moj neki savjet od srca je da istražite svaku opciju, jer ta opcija koju oni reklamiraju nije za svakoga i nije za svaku djelatnost. Tako da napravite svoju istragu. Ja govorim istragu koja ste FBI. Jednostavno ne znam kako bi drugačije rekla, ali evo, budite pametni i istražite sve moguće opcije prije nego što krenete navrat na nos. Mi smo imali tu sreću da smo se imali gdje vratiti. Živjeli smo kod suprugovih roditelja oko pola godine i vratili smo se u grad gdje smo se rodili i gdje smo odrasli. Dosta puta se susrećem sa pitanjem zašto se nismo vratili u Zagreb kao veliki grad, puno više opcija i svašta nešto drugo, ali ja i suprug smo kao mladi otišli iz Hrvatske i živjeli smo u velikim gradovima i jednostavno smo se zasitili toga. Vraćamo se na svoje i u grad gdje sve jednostavnije, nema neke velike gužve, sve nam je tu što nam je potrebno za život i za Leona. Stvarno zadovoljni smo ovdje u Sisku, tako da Zagreb nam nije opcija. A i da moramo ići za Zagreb, sad ne znam nije što, evo na primjer za kanadsku ambasadu, 40-45 minuta je udaljeno od nas, tako da stvarno ne kajemo se ni u toj odluci. Htjela bi se kratko samo dotaknuti vrtića i školovanja u Hrvatskoj ovdje, a za sve one koji se vraćaju u Hrvatsku sa svojim obitelji, sa djecom koje su trenutno u osnovnoj školi ili evo kreću u vrtić, kao što smo mi. Samo prije nego vašeg povratka istražite datume upisa u škole, zato što, evo, mi smo bar naletili na taj problem gdje smo se vratili u 8. mjesecu i zakasnili smo na upise u vrtić, tako da mi smo svejedno predali papire u vrtić, imali smo kontakt s njima i rekli smo kakva nam je situacija, ali on nije malo zakasnio, ali ništa nije bilo strašno, sve je ispalo kako treba. Leon je trenutno u gradskom vrtiću. Ja znam da svaki grad ima i svoje privatne vrtiće, tako da ako ne upadnete u gradski, možete u privatni, ali evo, on je u gradskom vrtiću, sretan je, zadovoljan je sa svime, dosta je drugačiji vrtić nego što je u Kanadi i jedan ogromni zeleni plus što se tiče vrtića je to što je u mom gradu, bar ovdje, besplatan vrtić za djecu, gdje kada usporedimo koliko smo novaca potrošili na vrtiće u Kanadi, stvarno je neka ogromna prednost što je ovdje besplatno. Osim što Leon ide u vrtić svaki dan, isto ide tako 2 puta tjedno na nogomet sa svojim tatom koji mu je isto tako i trener. Ide i na engleski jezik jednom tjedno, traje sat vremena 45 minuta, tako da stvarno smo ga uključili u sve što smo mogli. Preko proljeće, ljeto, jesen ide i na jahanje koji je isto 10 minuta od nas, tako da kad kažem da Sisak ima sve, stvarno ima sve i zadovoljni smo što se tiče i naših života ovdje i Leonovog života ovdje.
A mi se na kraju krajeva nismo vratili ovdje zato što je sve savršeno i zato što je sve puno lakše i ostalo, nego jednostavno što je naše. Na svom smo i da imamo neke teške dane, osjećaš se sigurnije kad si na svom. U sljedećem videu, to jest ili u sljedeći par videa, vas vodim u Kanadu. I prije nego što krenete sad komentirati, evo je već se vraća, ne, idemo na godišnji odmor i već sam spomenula par puta moji roditelji i moj brat sa svojim obitelji žive još uvijek u Kanadi, tako da idemo u posjetu njima i vodim vas sa sobom, tako da nadam se da ćete ostati i dalje sa nama. Da, zaboravila sam vam spomenuti da u prvom videu me neko pitao kakve su cijene u Kanadi i kako to sve izgleda u Kanadi, jer idu na svjetsko prvenstvo sada u 6. 7. mjesecu kad se već dešava, tako da ukoliko vi imate bilo kakva pitanja ili nešto želite posebno vidjeti u trgovinama ili šta god, slobodno pišite i bit će mi drago vas odvesti tamo. Evo, htjela bih iskoristiti i ovu priliku, zahvaliti vam se što nas pratite, što pratite naš povratak kući, zahvaliti vam se na svakom pozitivnom i negativnom komentaru, na svakoj podršci, tako da još jednom hvala vam od srca, puno nam sve to znači i to bi bilo to. Nadam se da vam se i ovaj video svidio i vidimo se u sljedećem videu. Bye!